Poštovani gledatelji Večernjeg lista, dobrovečer svima, javljamo se iz stadiona Poljud gdje Hajduk u domaćoj utakmici nije uspio doći na minus 4 za ostatka za Dinamom, nije uspio pobijediti Istru koja je ove godine sa trenerom Garciom zaista tvrd orak za sve klubove u HNL-u, a posebice za Hajduk. 2-2 večeras na Poljudu, 1-1 u crvenim kartonima, 1-1 i u bodovima. Hajduk, kažem, nije uspio, ali Istra i također ima za čim žaliti večeras ovdje, s obzirom da su igrači Istre i njihov trener vjerovali da mogu u potpunosti uzeti Hajduku potpuni plijen trobod ovdje na Poljudu, ali nije im to uspjelo, iako su se vratili u utakmicu u svega 70 sekundi nakon Hajdukovog vodstva, a potom su i pala dva isključenja u nastavku. Treba reći da je utakmica bila zaista sadržana, pogotovo jako interesantno i prvo poluvrijeme u kojem smo vidjeli pregršt udaraca. Hajduk je doduše pucao puno više, 18-6 udarcima na gol, 4-3 u okvir, ali u konačnici treba reći da je Hajduk, što je iznenađujuće, bio puno bolja momčad nakon isključenja Borekovića. Od Istre u nastavku, Istra kao da je ostala s igračem više i nije uspjevala nikako iskoristiti rupe brojne koje je Hajduk ostavljao po terenu nakon isključenja Borekovića, koje je potegnuo igrača Istre nakon što ga je prošao i zaslužio direktni crveni karton. Hajduk je privremeno stavio Lukasa Grgića na mjesto stopera, potom je Ivan Leko reagirao i uveo Avazijema u 53. minutu. No, Hajduku, bez obzira na tu bolju igru u drugom poluvremenu, to nije osiguralo ovdje bodove i treba reći da, kao što ste vidjeli u našem videu, nismo od početka komentirali, nije bilo euforije ovdje, 15.000 gledatelja skoro na Poljudu večeras, nije bilo nekakve posebne euforije kada su igrači Hajduka došli pred svoje navijače, tek pokoj izvižuk se prolomio, ali dojam je da su navijači ipak očekivali da se ovakva situacija u HNL-u i situacije koje se otvara Hajduku cijelo vrijeme, zahvaljujući prosipanju bodova Dinama, a i same krize u vodstvu kluba koja je, vidjeli smo to, uvelike se osjetila ipak na terenu gdje su Dinamovci prosuli veliki broj bodova pod bivšim trenerom Antom Čačićem u pet utakmica pobijedili samo jednu. Ivan Leko bio u pozitivnom nizu, on je nanizao 3 pobjede prvi put otkada je u Hajduku i taj niz je ovdje sada stao. Vidjet ćemo kako će se nastaviti. Hajduk ima nešto bolji raspored od Dinama, no Dinamo ima sada jedan pozitivan šok sa novim trenerom, potpuno novim ljudima i vidjet ćemo na koji način će oni i njihova momčad reagirati terenu, posebno nakon što su ispali skupa, dok Hajduk sa Šibenikom igra ako prođe Slaven Belupo, i to je sve nešto što ćemo u budućnosti tek vidjeti kako će se razvijati i na koji način će Hajduk završiti ovu sezonu koja je puna preokreta, jako čudna, i zaista možemo reći ovo Rijeka koja sa Sergejem Vakirovićem, znamo kako je stala u prvom dijelu sezone, vidimo da se vrlo stabilno oni sada bore za Europu. Iduće kolo Hajduk na Rujevici, tamo gdje je puno lakše uzima bodove protiv Rijeke u gostima nego kod kuće, ali ovaj put iz Marka Livaje, to bi se moglo pokazati kao jedna od ključnih utakmica ove sezone. Marko Livaje dobio je 3. akumulirani žuti karton, neće ga biti protiv Rijeke, tamo gdje je odigrao svoju prvu utakmicu za Hajduk, tamo gdje je zabio u jednoj utakmici u svojoj prvoj sezoni nakon dolaska, u tom jednom povratku Hajduka nakon niza utakmica gdje na Rujevici nisu uspjeli pobijediti, to je bio početak nekakvog Hajdukovog uzleta. Sada se mora ukazati nove Livaja za Hajduk na Rujevici, mora se, znači, ono što zapravo svi treneri, a bilo ih je ovdje, treba reći, pod Lukšom Jakobušićem, koji su se izmijenjali, traže, a to je traže još nekog ko može nositi Hajduk, a tko nije i ko se ne zove Marko Livaja. Tako da večeras je to bio Jan Mlakar sa 2 pogotka, dvostruki strelac Hajduka, 3. pogodak u 2 utakmice nakon što je zabio prekrasan gol Šibeniku. Nije prvi put da se Mlakar nameće kao zaista vrsna opcija u napadu i imao je jednu kraću krizu pod bivšim trenerom Hajduka, pa se također dokazao sa nekim važnim golovima i večeras ovdje je zaista 2 pogotka, najbolji Hajdukov igrač na terenu. No, Hajduk, kao što smo rekli, nije uspio doći na minus 4 boda. Istra je također nakon ovoga razočarana. Mi ćemo vidjeti što kažu treneri nakon ove utakmice. Vas pozdravljam.